Dragi moji, zašto doći i posjetiti Sokolac? Puno je razloga, jer Sokolac je po mnogo čemu prepoznatljiv. Na prvo mjesto stavio bih ljude, Sokočane koji su, kako mi volimo reći, oni pravi domaćini, što vole ugostiti kako svoga, tako i tuđina. Ljudi, pošteni od roda, i koji su naučili raditi i stvarati, sve svojim rukama. Kao drugo spomenuo bih klimu, taj Bogom dat sokolački zrak. Ljudi moji, on liječi ne samo svojom čistinom, nego i osjećanjem kada ga udišete. Zato ja, načelnik Sokolca, ću se zalagati, apelovati, ma i boriti da se na Sokolcu naprave vazdušne banje sa sadržajima, hotelskim stazama za skijaško trčanje, padnarenje, vožnju, to jest planinski biciklizam sa svom potrebnom infrastrukturom. Na taj način ćete uvidjeti i svu ljepotu koju daje priroda Sokolca. I upravo ti prirodni resursi. Kako opisati tu ljepotu? Gledate tu glasenačku visoravan, pašnjake, šume, pa opet pašnjake. Ako postoji raj na zemlji što ga priroda dade, onda je to glasenac i njegovo polje. Toliko zelenila i takav smiraj duše dok gledate u ta prelijepa zelena prostranstva. Još usto, ako šetate i udišete taj čarobni ljekozrak, šta vam treba više? Recept za 100 godina života. Ako se poslije šetnje još sjedni i proba onaj glasenački, sokolački sir i kajmak od krava i ovaca što pasu najčistiju ljekovitu travu na svijetu i popije koja od onog poštenog domaćina ispečena od divlje kruške koja raste na našoj romanijskoj zemlji, onda će biti i 100 godina malo za živiti. Spomenuh voće, a šta tek reći za sokolački romanijski krompir, nadaleko poznat, koji vas neće samo nahraniti, nego on i liječi. Majem što liječi, nego i mirše, pa vam ga onako narodski rečeno šteta jesti, šteta takve ljepote. Mrkva sa glasinca, bijeli luk, svo povrće, jamčim i garantujem da svako voće, povrće, ma sva hrana sa glasinca liječi, probajte i uvjerite se. A tek stoka, što krupna, što sitna, sir, kajmak, nemaju prijemca. Tek kad okrenete romanijsko glasinačko skolačko jagnje, na Romaniji, uz obale, bioštice, kaljine, koju možete i piti, e to vam je merak, a zato vrijedi i umrije. Mogao bih ja ovako pričati, ko zna koliko, ali neću. Dođite i uvjerite se u sve ljepote o kojim sam vam pričao. A ako sam što slagao, ja ću se povući kao načelnik, kao čovjek. Jedno znam da Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, Glasinac, a posebno Sokolac su prirodna bogatstva, ne Bosne, ne Evrope, nego svijeta, što Bog jednom stvori. Zato vas pozivam, dođite u Sokolac, vaš načelnik Milovan Cicko-Bjelica.